Duhovne poruke Majke Terezije. Uvod. Na ovom nosaču zvuka slušamo blaženu Majku Tereziju kako nam čita Isusov govor na gori iz Matejeva evanđelja. Slijede potom njezine duhovne poruke u kojima je ukratko prikazana njezina duhovnost i njezine ideje koje su je vodile kroz život. Ovo je snimljeno 6. siječnja 1986. godine u samostanu sestara Majke Terezije, misionarki ljubavi San Gregorio, kraj Koloseuma u Rimu. Prijedlog i molbu Majci Tereziji za snimanje ovih tekstova uputio je pater Božidar Nađ, urednik hrvatskog programa Radio Vatikana, koji je organizirao i vodio snimanje. Na ovom nosaču zvuka nalaze se još razni nastupi i intervjui što ih je Majka Terezija dala prigodom svoga proputovanja kroz Rim. Posebno se ističe njezin susret s 500 mladih hrvatskih hodočasnika u Hrvatskoj crkvi Svetog Jeronima 13. travnja 1985. prigodom proslave Međunarodne godine mladih. Tu je također i njezina poruka koju je Majka Terezija preko Radio Vatikana uputila mladim Hrvatima u prosincu iste godine u okviru Međunarodne godine mladih. Ideju za susret Majke Terezije s mladim Hrvatima, potom za njezinu poruku, dao je i samu organizaciju susreta vodio pater Božidar Nađ, urednik hrvatskog programa Radio Vatikana.